Nogometaši Osijeka i Šibenika odigrali su susret prvog kola Hrvatski Telekom prve lige i to njezine 31. sezone na svom otvaranju u Gradskom vrtu. Šibenčani su Osijek došli sa velikim brojem novih igrača i sa novim trenerom Marijom Rosasom, ali i sa spoznajom da prošle sezone u Osijeku, a općenito u okršajima sa Osijekom, se nisu dobro proveli. Naime, u sva četiri međusobna okršaja sa momčadi Nenada Bijelice nisu uspjeli osvojiti ne samo niti jedan bod, već nisu uspjeli postići niti jedan pogodak. Osjećani pak ove sezone sa velikim ambicijama, lani dugo u borbi za naslov, a ove sezone Nenad Bijelica je istaknuo da ta borba, da tu borbu želi privesti i do samog kraja na prvoj poziciji. U domaćim redovima nije bilo nespremnih Škorića i Klein Hešlera, Brleka, Grezde i Ercega koji su ozlijeđeni. Kod gostujuće momčadi oporavljenici su bili Močinić, Torres i Mina, a Bedoja, Da Silva i Cvetković još nisu bili registrirani. Počelo je duplim pasom Bohara i Mjereza u petoj minuti. Bohar je tukao pored gola. U 16. minuti Pilje je izbacio na desnoj strani Gržana koji mu je vratio loptu. Uslijedio je udarac koji je otišao malo pored vratnice. U 21. minuti nova osječka prigoda. Gržan tuče iskosa. Bilić se požrtvovno baca i glavom blokira taj njegov pokušaj. 4 minute kasnije, u 25. minuti, ubacuje Pilj. Jugović glavom, onako leđima okrenut, pogađa vratnicu Lovre Rogića. U 32. minuti pokušao je Damjan Bohar iz slobodnog udarca. Međutim, ta lopta je također otišla pored gola nakon što je Perić blokirao. Posljednja prigoda u prvom poluvremenu dogodila se u 42. minuti. Pilj je pucao s 25 metara, Rogić uspio braniti njegov pokušaj. U drugom poluvremenu prvi su krenuli Šibenčani, 53. minuta, Mesa tuče s 20 metara, međutim to ide pored gola. 59. minuti, nakon nesporazuma Ivušića i njegovih obrambenih igrača, pokušao je to iskoristiti Deni Jurić. Žaper je međutim spasio tu opasnu situaciju. U 62. minuti još jednom prijete nogometaši Šibenika. Bila je to velika prigoda u kojoj Marin uposlio Jurića. Jurić izašao sam pred Ivušića, no osječki vratar je zaustavio njegov udarac. I kad već nisu zabili Šibenčani, učinio je to Ramon El Toro Mjerez već u sljedećoj akciji. 63. minuta Miloš ubacuje s desne strane. Mjerez glavom otuče u bliži kut. Rogić je nemoćan, Osijek vodi. Minutu kasnije, Delić koji je ušao sa klupe, sa ruba kaznenog prostora, još jednom tuče i Ušić izbacuje udarac iz kuta. 10 minuta kasnije, Delić je ponovo povukao protunapad, izbacio Bačelića Grgića koji je tukao od prve, no nije bilo problema za Ivušića. I onda u završnici, u 90. minuti, ništa nije mogao Rogić, lijepa kombinacija, Gržan Žaper povratno za Bohara, Bohar trese mrežu, to je 2:0. Duboko u sudačkoj nadoknadi, Ndokit je srušen u kaznenom prostoru gostujuće momčadi. Pregledavala je VAR soba tu snimku, išao je pregledavati Goran Pečarić, na kraju ispravno odlučio da je to kazneni udarac kojeg je Damjan Bohar također pretvorio u pogodak za tih konačnih 3:0 Osijeka protiv Šibenika. Hvala na podršci.